Opće je poznata činjenica da je grad Zagreb u Sljemensku žičaru uložio preko 100 milijuna eura. Isto tako čuli smo ovih dana ideju da bi grad ušao u investiciju gradnje novog stadiona, koji bi bio danih 50 do 60 milijuna. Dakle, imamo dva projekta čija bi cijena na kraju vjerojatno bila negdje oko 200 milijuna eura. Pa se pitamo, zašto bi uopće grad u tako nešto investirao i jednu jedinu lipu iz svog proračuna ako postoji privatni kapital koji bi u tako nešto ulagao? Zašto bi se to dogodilo? Dakle, grad Zagreb nije trebao uložiti u gradnju Sljemenske žičare ni jednu jedinu lipu, kao što ne treba uložiti u gradnju novog stadiona ni jedan jedini euro. Imamo investitore, zašto im ne damo priliku da oni grade, a sredstva gradskog proračuna prenamijeniti tamo gdje je potrebno i gdje nema interesa privatnog kapitala, a to je ono što je jedan od najvećih problema grada Zagreba, dakle, dovesti vodu ljudima koji nemaju i odvodnja, dakle, kanalizacija. Dakle, gradski proračun treba rješavati komunalne probleme, a sve ovo drugo imamo zainteresirane investitore, neka gradi, neka se grad Zagreb razvija. Zašto čekamo?